Procedura donošenja prvog hrvatskog zakona o studentskom radu traje već više od godinu i 10 mjeseci. Njime bi se regulirala sva prava i obveze studenata. Ono što je značajno da će inspektorat rada sad biti nadležan za kontrolu studentskog rada, da će studenti biti zaštićeni po pitanju izglede na radu, jasno će biti propisane neke procedure koje do sada nisu bile propisane, a možda najznačajnija promjena je da će izvanredni studenti imati pravo radi putem student servisa. Prije otprilike tjedan dana vlada je usvojila prijedlog zakona te je na potezu Sabor. Svakako ono što je najvažnije da bude do sljedeće sezone, jer studenti dominantno rade tijekom ljetnih mjeseci kad nemaju obveze na fakultetu. Studentski rad za sad je reguliran pravilnikom starim 22 godine, pa potrebica ističe kako je inicijativa ministarstva za rješavanje ovog dijela tržišta pohvalna. Uvijek može bolje, ali činjenica je da je pravilnik iz 96. godine i da je tek ova vlada na čelu s premijerom Plenkovićem se upustila u opću izradu zakona, pokazala je koliko su strateški promišljaju u visokom obrazovanju i koliko su studenti bitni u stvaranju okružja rada, i mi kao studentski centri smo izuzetno zadovoljni novim prijedlogom zakona, jer smo aktivno sudjelovali, svi oni prijedlozi koji su ono što je s terena su prihvaćeni. Inače, najavljivalo se kako će se zakon usvojiti do ove akademske godine, no to se nije dogodilo. Početak iduće sezone zasigurno je krajnji rok.